S povećanjem online poslova, osobito tijekom pandemije COVID-19, ubrzano se prihvaćao rad na daljinu, a mnogi su tada shvatili da svoj posao zapravo mogu obavljati iz bilo kojeg kutka svijeta. Digitalni nomadi su osobe koje putuju i rade i sa sobom nose laptop u pravilu. I njima je jako nezgodno to što moraju doći u neki prostor gdje nema svjetla adekvatnog, nema radnih stolova, monitora i sve ono na što su ljudi koji rade na računalima navikli. Za stjecanje statusa digitalnog nomada potrebno je posjedovati znatan iznos na bankovnom računu te zatražiti vizu koja se izdaje na maksimalno godinu dana. Hrvatska je jedna od prvih zemalja koja ju je omogućila. U Hrvatskoj trenutno postoji 800 digitalnih nomada. To su oni koji su upravo zatražili vizu za digitalne nomade. Međutim, osim njih, puno više postoji putnika koji sa sobom nose laptope i oni su također naša ciljana skupina. Prema nekim procjenama u svijetu je 5 milijuna digitalnih nomada, a 70% njih živi u više od 5 zemalja godišnje. Zagreb kao destinacija na Nomad listu, koji je specijaliziran za rangiranje svih svjetskih destinacija, nalazi se na visokom 4. mjestu i to zapravo nije čudno jer je Zagreb zapravo dosta siguran grad, povoljan za život i ima brzi internet. Ono što zamjeraju Zagrebu je zapravo nedostatak zabave. Osim Zagreba, tu se mogu pronaći Split na 15. mjestu, Zagreb na 35. i Rijeka na 44. mjestu. Ida i Igor su i sami putnici i često nose posao sa sobom, zato su stan odlučili urediti za digitalne nomade. Sa samom idejom, sa realizacijom smo započeli prije godinu dana i onda trebalo nam je neko vrijeme da to opremimo. Trebalo je proći 4 mjeseca dok nismo primili prve goste u naš smještaj. I ideja se dosta dobro razvila, tako da smo vrlo brzo krenuli sa drugim stanom na sličan način. Zahtjevi koje digitalni nomadi imaju su u pravilu brzi internet, monitori, dobri stolovi koji se mogu podešavati po visini tako da mogu i stajati, zatim dobra stolica na kojoj bi oni mogli raditi cijelo radno vrijeme. A za ugodniji boravak u Zagrebu, Ida i Igor dodali su nekoliko popratnih elemenata. Kartice za teretanu, lokalnu teretanu, zatim mobitel na kojem imaju unlimited opcije, pa onda mogu to koristiti za naručivanje hrane, navigaciju ili dijeljenje interneta. Dok se Igor brinuo o zahtjevima digitalnih nomada i da se bavila uređenjem interijera. Odlučila se za svijetle tonove, što je prostor učinilo prozračnim, a kombinacija različitih tekstura pridonijela je ugodnoj atmosferi. Pošto smo se odlučili na nekakve jednostavne bijele boje, onda smo htjeli da je bar namještaj malo drugačiji. Tako da, nažalost, kod nas nismo uspjeli naći ništa što nam je odgovaralo. Većinu namještaja smo naručivali putem weba. Većinom je namještaj došao još ljepši nego što smo očekivali, ali se znalo desiti da smo ga jako dugo čekali ili da je došao potrgan. Korištenjem drvenih, betonskih i elemenata od opeke postignut je moderan izgled interijera. Prostrana kuhinja i ugodna spavaća soba daju osjećaj doma. Upravo ta atmosfera osobito privlači digitalne nomade. Ono što je naše iskustvo za sada, s obzirom na stvari koje nudimo, primijetili smo da lokacija nije presudna za njih, jer uvijek uzmu neki rentakar i zapravo mogu relativno brzo doći gdje žele. Tako da oni vikendima posjećuju obližnje atrakcije poput Plitvica ili odu do Opatije, a preko dana rade. Više od 50% digitalnih nomada su muškarci, prosječne dobi između 30 i 40 godina, a 31% njih je iz Sjedinjenih Američkih Država. Pa dolaze iz raznih zemalja, imali smo nedavno goste iz Amerike, imali smo iz Saudijske Arabije goste, ponekad su to naši ljudi koji putuju po svijetu i onda kad dođu u Hrvatsku, onda vole odsjest u nekom prostoru koji je također pogodan za njih. Tehnologija je omogućila fleksibilniji radni stil, putovanja obogaćuju život, no povratak u stan koji daje osjećaj pripadnosti neprocjenjiv je.